prvom dijelu emisije vidjeli smo koliko će država potrošiti na eurostandardiziranje za zaštitu okoliša. Kao i na državi, velika odgovornost za zaštitu okoliša leži i na poslovnom sektoru. Neke hrvatske kompanije već su počele provoditi specifične programe zaštite. Prateći europske i svjetske ekološke trendove, Hrvatska se sve više okreće pronalaženju efikasnih načina zaštite okoliša. Briga o zaštiti okoliša podrazumijeva pronalaženje efikasnih načina zbrinjavanja otpada. Praksa je započela posebnim odlaganjem ambalažnog otpada, zatim guma te starih elektronskih uređaja. Danas neke tvrtke ozbiljno razmišljaju o sustavu prikupljanja i zbrinjavanja praznih tonera. Tako je tvrtka Kombis prva u Hrvatskoj predstavila program prikupljanja i zbrinjavanja tonera za Lexmark pisače. Godišnje se u Hrvatskoj distribuira oko 100.000 Lexmarkovih tonera. Iako ne postoji zakonska obveza o zbrinjavanju, smatrali smo da je program reciklaže izuzetno važan i koristan. Osim toga, Kombis je član Global Compacta, UN-ove inicijative za društveno odgovorno poslovanje, te smo se i ovim putem odlučili brinuti o zaštiti okoliša. Program je pokrenut u sklopu Lexmark Cartridge Collection programa i u suradnji sa Simark Hrvatska. Prazni se toneri spremaju u originalna pakiranja, pohranjuju zato predviđene kartonske kutije i zbrinjavaju na odgovarajući i ekološki osviješten način. Procedura je izuzetno jednostavna. Danas ovakve kutije imamo postavljene u maloprodajnim uredima naših partnera širom Hrvatske, kao i uredima naših velikih korisnika. Nakon što se kutija napuni, dostavlja se u najbližu od 9 Kombisovih podružnica. Nakon toga Kombis brine da se ista odveze u Nizozemsku gdje se reciklira u zato specijaliziranim postrojenjima. Možda će ova inicijativa potaknuti i druge tvrtke da učine nešto za dobrobit održivog razvoja, budući da suvremeni standardi poslovanja nalažu da tvrtke ne smiju voditi računa isključivo o profitu, već bi trebale biti društveno odgovorne te doprinositi dobrobiti zajednici u kojoj djeluju.